godine odlučila podržati Povorku ponosa. Danas sam došla na Povorku ponosa kao i prošlih godina jer želim podržati LGBTIQ zajednicu u Hrvatskoj jer mislim da je ono borba za ravnopravnost svih građana jako bitna. Jednostavno, lijepa činjenica i svi su ljudi isti, nebitno ko koga voli, to je samo ljubav. Za mene je Povorka ponosa bitna prvo i osnovno iz razloga jer bi ona kao fenomen trebala predstavljati apsolutno sve aspekte queer kulture, bilo je oni borba za bračnu ravnopravnost, bilo je oni borba za priznavanje različitih identiteta, bilo oni rodni, bilo oni seksualnu orijentaciju. Najbitniji aspekt svega je ta queer kultura koja je postojana, jaka i snažna i treba biti vidljiva i treba služiti tu kako bi ljudi se osjećali zadovoljni sami sa sobom i zadovoljni sami sa sobom unutar društva. I politički bitna. Društveno i politički Povorka ponosa je bitna zbog toga jer je to prije svega prosvjedni skup kojima lezbijke, gejevi, biseksualne i transrodne osobe u Hrvatskoj žele ukazati na diskriminaciju koje su izložene u svakodnevnom životu, u pristupu uslugama, tome na koji način su prezentirani u medijima i na koji način se društvo prema njima odnosi. To je dan u kojem prije svega prosvjedujemo protiv takvog tretmana društva, ali dan u kojem želimo one najslabije među nama pozvati da nas se pridruže, da ih ojačamo i da bi mogli biti punopravni članovi društva u Hrvatskoj. Povorka ponosa je društveno i politički bitna zato što ističe probleme sa kojima se LGBTIQ zajednica u Hrvatskoj susreće i to na dosta vidljiv način. I u principu pomaže jačanju solidarnosti među građanima i potiče zapravo na promjene. Bitno je zato što još uvijek živimo u društvu koje je poprilično netolerantno prema bilo čemu drugačijem što se ne uklapa u nekakve društvene norme i smatram da kao i svaki drugi civilizirani grad u svijetu trebamo održavati Povorku ponosa da se vidi da su tu. Mislim da je bitan zato što ukazuje da kod nas još uvijek postoje, ajmo reći, građani drugog reda i da ih se tako tretira i u društvu i po zakonu. Da je Pride postao važan društveno-politički događaj, zapravo bio je uvijek, jer više se ne radi samo o zaštiti i borbi prava LGBT zajednice, već u zadnjih nekoliko godina možemo vidjeti da su druge nekakve društvene skupine u Hrvatskoj, samim time i u svijetu, potlačene, zapravo nemaju u potpunosti ostvarena svoja prava, bilo da je riječ o radnicima, mladima, bilo kojoj drugoj društvenoj skupini, tako da samim time, dok jedna društvena skupina nema u potpunosti ostvarena svoja prava, naše društvo nije slobodno i bilo koje drugo društvo nije slobodno i ovo je definitivno mjesto, način i alat, zapravo oružje borbe protiv nejednakosti, protiv fašizacije društva, protiv fašizma u društvu, homofobije, bilo kakve druge negativne stvari, zato dođite na Pride dogodine, hodajmo zajedno.